U sutonu sam šetala tišinom i slušala ptice kako pozdravljaju dan. Ovaj trenutak poklanjam svima koji traže mir, tišinu i povratak sebi. Diši, slušaj, budi. Dok dan polako odlazi, priroda šapuće. U tišini se čuje najviše: samo budi i slušaj. Ništa nije snažnije od trenutka tišine. U sutonu svijet diše sporije, a ja postajem mir. Šetala sam u sutonu bez riječi, samo ptice, dah prirode i tišina što liječi. Dok sunce odlazi, priroda šapće, a srce sluša. Dok dan polako odlazi, priroda šapuće. Ništa nije snažnije od trenutka tišine. U sutonu svijet diše sporije, a ja postajem mir. Ptice su još pjevale kao da se i one oproštaju od dana. Nije mi trebala glazba ni riječi, samo zvuk krila, vjetra i trave koja šapuće u tišini. Na takvim mjestima sjetim se tko sam, ne što radim, ne kamo idem, samo tu. Jedan tihi trenutak u močvari u sutonu.